Samo izvedeni, dobro, ali znači, bit ćemo gotovi do kada, do? Pa evo, ja mislim još jedno... Vi mi govorite više nego izvodač, ne znam. 20 dana ide, to ima malo je sad, ima dosta posla ljudi, pa to će nam jedan. Da, dobro. Dobro, evo, da nam da ćemo komasirati. Čekaj, se mi zajedno. Po mene najveći izazov kad je Glina u pitanju, to je onaj dio grada, središta grada, jezgre grada koja je i prije potresa bila devastirana, u velikom dijelu zapuštena, mnoge kuće neuseljene, mnoge od njih nemaju niti pravo na obnovu, tako da nam je to, rekao bih, najveći izazov. Zato i jesmo dogovorili sa gradonačelnikom Gline da grad Glina napravi jedan program obnove cijele te gradske jezgre, središta grada, kako bismo onda i lokacije koje nikako prema zakonu ne mogu ući u obnovu, iznašli rješenje, pa i izvan zakona obnovi putem drugih programa Vlade Republike Hrvatske. Kada je riječ o području grada Gline, završeno je gotovo 1000 lokacija je obnovljeno. Obnovljeno je izgrađeno je stotinjak zamjenskih obiteljskih kuća. U ovom trenutku je 35 zamjenskih obiteljskih kuća u gradnji i mi ćemo nastaviti sa tom dinamikom i dalje. Trenutno se na području grada Gline grade 4 višestambene zgrade. Također smo ih obišli zajedno sa izvođačima, nadzornim inženjerem i zajedno sa gradonačelnikom. Plan je da 3 koje smo ranije započeli budu dovršene i useljene do kraja godine ili eventualno početkom godine, o tome ćemo jasno vidjeti sa izvođačima. I ova koja se gradi pored kaznionice bi trebala biti gotova po našem terminskom planu negdje do Uskrsa iduće godine. Pored toga, s obzirom da na području grada Gline ima i naših sugrađana koji nemaju pravo na obnovu, a živjeli su na području grada, sa gradom dogovaramo napraviti jedan sporazum kako bismo gradu isporučili, pripremili teren i postavili visokoenergetske mobilne drvene kuće, kako bismo i tim ljudima koji nemaju pravo na obnovu, a u nekakvom su vidu privremenog stanovanja, kako bismo i njima omogućili jedno prikladno stanovanje koje praktično je onako kako i zaslužuje danas ljudi u Hrvatskoj, pa i na ovom području nakon obnove. Jeste li vi generalno zadovoljni sa obnovom kako ide i na području Petrinje, Gline, Siska, kako se čini u posljednjih godinu i pol, prilike čini mi se da ste realizali vi sve to, da se dinamika pojačala, kako vi osobno zapravo vidite? Pa ja sam zadovoljan dinamikom, ali ne mogu to svoje zadovoljstvo iskazati dok je jedan naš sugrađanin nije ili u obnovljenoj kući, ili u zamjenskoj kući, ili u nekom stanu koji je u njegovom vlasništvu. Kad to bude završeno, onda možemo izraziti naše potpuno zadovoljstvo, ali mislim da u odnosu na kapacitete našeg ministarstva, u odnosu na kapacitete Hrvatske građevinske operative, da je teško napraviti još jedan dodatni iskorak. Kako bismo i to napravili? Idemo sada sa blokovskom nabavom, pa ćemo primjerice u gradu Sisku. U ovom trenutku smo u nabavi cijelog jednog bloka Rimske ulice sa 19 višestambenih zgrada. Tako radimo i na području Zagreba, na nekoliko blokova u donjem gradu, kako bi obnovu ubrzali. Dakle, da ne obnavljamo zgradu po zgradu, da ne radimo jedan po jedan projekt, da ne radimo javnu nabavu za svaku višestambenu zgradu, nego smo obuhvatili blokove u kojima imamo po 20-ak višestambenih zgrada sa 300-tinjak ili 250 stanova i to će značajno ubrzati obnovu. Po nama će i pojeftiniti, jer će se gradilište odjednom za 20 zgrada formirati na jednoj lokaciji, a neće se 20 puta mijenjati 20 izvođača i 20 gradilišta, što mislim da je dobro. Počinjemo uskoro sa rušenjem i izgradnjom nove zgrade Hrvatskog narodnog preporoda. Ta zgrada je simbol stradanja grada Siska.
I mi smo evo proveli postupak javne nabave, donijeli odluku o odabiru izvođača, to je sada u fazi realizacije, nakon čega bi krenuli sa izgradnjom zgrade Hrvatskog narodnog preporoda. Gradimo ovdje na području Sisačko-moslavačke županije 56 višestambenih zgrada sa gotovo 1000 stanova novih stambenih jedinica, odnosno točno 974. Mislim da ćemo i time doprinijeti revitalizaciji života na Banovini, ali će nam te zgrade sigurno pomoći da ono što ste imalo prije pitali, da ima li još nekih naših sugrađana na području Sisačko-moslavačke županije koji nisu u svojim zgradama, nisu u kvalitetnom smještaju, mislim da ćemo i na taj način doista svi njih zbrinuti. A prema našoj dinamici, u ovom trenutku je završeno 12 višestambenih zgrada, još ih je 8 iz operativnog programa Konkurentnost i kohezija i izvođenju i iz drugog programa financiranog sredstvima državnog proračuna, gradimo ih 19, od toga samo na području grada Siska, čini se 12. Evo, to vam je otprilike današnje stanje obnove na području Sisačko-moslavačke županije. Pa evo, danas smo kao i svaki put do sad najprije započeli dan sa jednim sastankom i otvorenim pitanjima po pitanju same obnove. Nakon toga u obilasku smo se i uvjerili o stanju obnove i onim pozitivnim pomacima i po pitanju više stambenih zgrada, ali i obiteljskih kuća. Ono što želim naglasiti je da smo i na samom sastanku dotakli se tema koje smo i prije komunicirali, a tiču se obnove samog centra grada Gline i modela financiranja za obnovu i sanaciju prostora autobusnog kolodvora, odnosno budućeg trga u gradu Glini, novog autobusnog kolodvora braniteljskog doma i prostora ispred Hrvatskog doma. Mogu iskazati zadovoljstvo u suradnji grada i ministarstva, te vjerujem da ćemo u narednom periodu imati vidljive i ova gradilišta koja sam nabrojao. Ima li još nekih ljudi koji su zapravo, čije zbrinjavanje je kritično, koji su u nekakvom problemu ili je to sve odavno već riješeno? Ima li još kakvi problem? Ono što znamo, kontejnerskog naselja već dobar dio vremena u Glini nema. Sva ona pitanja koja su možda na rubu, u tom kontekstu dogovaramo sa ministarstvom, međusobni sporazum ministarstva i grada Gline za one neke možda sporne situacije gdje ljudi ne ostvaruju prava na obnovu, a nužan im je neki adekvatan smještaj. Taj dio ćemo riješiti međusobnim sporazumom i mobilnim kućama na samim lokacijama kod ljudi koji ne ostvaruju to pravo. Nema tu, nije to velik broj, možda se radi o maksimalno 10 slučajeva, tako da sve i ovi ostali postupci su u određenoj fazi i izgradnja zamjenskih kuća i nekonstrukcijska obnova i konstrukcijska. Danas smo isto imali priliku obići konstrukcijsku obnovu, to je ono što me zapravo i veseli, što je napokon i ta konstrukcijska obnova koja je bila godinama sporna točka krenula u svom zamahu i vjerujem da će taj dio uspjeti u ovoj i idućoj godini ostvariti svi koji imaju potrebu. Hvala. Thank you.